Kakav ti je horoskop? Koja si zvijezda Dobro došao u svijet sazvježdja i orbita. Horoskop. Šta je to horoskop? To je 12 sazvježdja na nebu po kojima se prepoznaje kretanje sunca tokom godine. Ona imaju zasebna imena i znakove, poput sazvježdja bika, raka, lava, škorpije i drugih. Proricanje preko zvijezda je počeo okupirati naslovnice magazina, televizijske kanale i društvene meže preko privlačnih naslova poput Spoznaj svoju sreću u ovom danu ili ove sedmice ili kakva ti je sreća i druge slične zvučne naslove koji postiču čežnju i očekivanja. Korištenje sazvježja se dijeli na dvije vrste. Prva vrsta je nevjerstvo koje izvodi iz hlama, a to je da smatra da ova sazvježdja sama po sebi ukazuju na nevidljive stvari, ili da povjeruje u nešto od gajba na osnovnu njih, ili da povjeruje astrolozima koji tvrde da znaju nevidljivo, jer svime ovim se potvrđuje da neko drugi zna gajb ima Allaha subhanahu wa ta'ala, što nije istina. Druga vrsta je zabranjena. Mali kufr koji ne izvodi islama, ali vodi u veliki kufr koji izvodi islama, a to je da ne smatra da sama sazdvježja od sebe ukazuju na nevidljivo, ali da su to putovi i uzroci koje je Allah stvorio, koji ukazuju na ono što će se desiti, a to nije istina, ili da čita horoskop kao utjehu i provjeru tih proricanja, bez da im vjeruje.